Kada ćemo prestati udaljene otoke povezivati sporom i na takav način prezentirati javnosti da su daleko? Oni uopće nisu daleko, nego država, sustav i brodari njih sporo povezuju, komentirao je danas načelnik općine Lastovo. Prvo, što se tiče linije 604 Split Vela Luka Lastovo, iz razloga što brodar nije osigurao brod koji je maritimo sposobnosti koji će sigurno moći povezivati otok Lastovo preko Vela Luke za Split. Problem brzobrodske linije. I danas smo svjedoci da agencija u ime države i brodar i dalje najudaljeniji otok povezuju sa najsporijim katamaranom, to više ne mogu čak ni razumjeti. Zapravo me žalosti da mi napokon ne maritimo sposoban katamaran i vremenski brz katamaran, ne uvodimo na liniji Split, Hvar, Vela Luka, Lastovo, znači on obuhvaća tri otoka, veliki broj putnika, nego ga i dalje stavljamo na bliže destinacije. Tako i linija Lastovo-Dubrovnik, ističe Katić, ne povezuje nažalost otok s kopnom, nego kopno s otokom. Jer satnica putovanja je protiv, činjenica govore da je ona protivna iz razloga što ako otočanin dođe u grad u večernjim satima, onda on mora noćiti, sutra dan obavlja svoju potrebu, mora ponovno noćiti da bi treći dan zapravo se vratio kući. Mislim, kako je to povezivanje? I ja mislim da je dosta da prekinemo sa licemjerstvom i političkom bahatošću. I načelnik općine Smokvica dijeli mišljenje kako otočani trebaju biti ravnopravni građani naše zemlje. Jedan od većih problema zna je brzobrodsko povezivanje gdje ustrajemo na katamaranu Jelena koji ima jedini dovoljne maritimne sposobnosti da plovi na ovoj liniji tokom cijele godine. Također imamo i problem sa trajektom Lastovo koji zbog svoje niske garaže ne može ukrcati većinu kamiona, a znamo svi da tokom zime kamioni držu većinu toga pomorskog prometa. Dakle, mi raspisujemo natječaj na koji se jave brodari sa svojim brodovima. Agencija za sada nije vlasnik brodova, sada idu izmjene i dopune zakona o obalnom linijskom, to bi se trebalo izmijeniti, mi bi trebali povući neka sredstva iz Europske unije, sagraditi 4 nova broda, pa se nadamo da će se to realizirati, pa da ćemo barem u tom smislu učiniti ono što mi možemo. Iz Agencije za obalni i linijski pomorski promet ističu kako se nastoje u što većoj mjeri prilagoditi otočanima, poštivajući njihove želje, kako bi im život na otoku bio što bolji i kvalitetniji. Nadamo se kako će zahtjeve otočana mjerodavni čuti i kako neće sve ostati na onome obećanje ludom radovanje.